U Švicarskoj su otkazali gotovo sva javna okupljanja, a u Japanu od ponedjeljka djeca neće ići u školu. Koronavirus se početkom prosinca pojavio u kineskoj pokrajini Wuhan, a sad se proširio na ostatak svijeta. Na ovaj se način države bore protiv virusa COVID-19. U Hrvatskoj je do 28. veljače 5 oboljelih, a ministar zdravstva Vili Beroš kaže kako je realno očekivati još slučajeva. Hrvatska je kao mjere opreza uvela kontrole na granicama, na što su se Slovenci pobunili, a oni trenutačno nemaju niti jednog zaraženog. U Sloveniji su pak u crkvama ispraznili škorpionice, upozorili vjernike da se ne rukuju prilikom govorenja mir s tobom i da hostiju ne primaju u usta, već u ruke. Hrvatska, Srbija i Bosna i Hercegovina odgodile su sve školske izlete u Italiju, koja je trenutačno žarište korone u Europi. Tamo je na snazi radikalna dezinfekcija javnih prostora. Talijanska vlada odlučila je da će se utakmice Serije A igrati bez publike. To uključuje veliki derbi Juventusa Intera. Juventus je naime zaradio više od 3 milijuna kuna na ulaznicama, a sad će taj novac, nažalost, morati vratiti navijačima. U Švicarskoj su otkazali gotovo sva javna okupljanja, a u Japanu od ponedjeljka djeca neće ići u školu. Izraelska vlada objavila je gdje su se kretali oboljeli, te su zamolili sve građane koji su se našli u njihovoj blizini da se prijave liječniku. Građanima koji su se vratili iz Južne Koreje, Kine ili Italije naredili su 15-dnevnu izolaciju. Na Tajlandu dezinficiraju škole i domove novooboljelih, a Irak je zatvorio na 10 dana škole i sveučilišta. Vrhunac bolesti je prošao u Kini, no on sad ima nova žarišta. To su Južna Koreja i Italija u Europi. Trenutačno je zaraženo više od 80.000 ljudi, no svjetski znanstvenici upozoravaju, nema mjesta za paniku.